Recimo imate situaciju da policijski službenik neki podnese po 150 izvještaja o počinjenim krivičnim djelima prema nadležnom tužilaštvu, a da nadležno tužilaštvo ne donese recimo ni jedno rješenje o provođenju istrage na temelju tih 150 izvještaja koje on podnio. Ipak će biti nagrađen od strane policijskog rukovodioca jer će ovaj navesti samo da je on podnio 150 izvještaja, bez da je taj izvještaj jedan postao najmanje rješenje o provođenju istrage. A da ne kažem da bismo trebali očekivati da to bude izvještaj koji će rezultovati u konačnici, dakle, pravosnažnom osuđujućom presudom. Najviše radimo na tome da se popunjavaju mjesta policijskih službenika, smatramo to vrlo važnim pitanjem. Nedavno smo raspisali konkurs i nalazi se na Policijskoj akademiji kadeti, njih 200 budućih policijskih službenika i službenica u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Uskoro ćemo ići još sa jednim konkursom, preko 250, nisam sad siguran tačan broj. Dakle, novih policijskih službenika, mi moramo dakle osvježiti kadrovski našu upravu policije kako bi se hvatala u koštac u buduće sa svim oblicima ugrožavanja sigurnosti na području kantona Sarajeva. Imamo taj jedan, nažalost, decentralizirani policijski sistem, posebno ovdje u federaciji, ali evo i kad gledamo i sa nivoa države do kantona, mislim da bi puno lakše i puno efikasniji rad policijskih struktura bio da imamo jednu centralizovanu policijsku strukturu sa jednom hijerarhijskom subordinacijom od vrha do dna. Policijski službenik, onaj koji dobije značku i koji položi zakletvu, koji dobije dakle to ovlaštenje, on mora biti oslobođen bilo kakvog političkog utjecaja. A on je pod političkim utjecajem prije svega svog neposrednog rukovodioca. Hoće li mu on pisati 10 ili 15 sati prekovremenog rada, ta se onda piramida utjecaja, tako da kažem, vuče do policijskih komesara, odnosno direktora policijskih uprava, odnosno onda nezavisnog odbora do parlamenta. Mi trebamo napraviti sistem u koji će svaki policijski službenik u skladu sa svojim dakle, radnim mjestom, usmjerenosti jeli, unutar organizacije jedinice, da li je to saobraćajni kriminalitet, cyber kriminalitet, korupcija itd., imati potpunu slobodu djelovanja i da će na temelju onoga što jeste efekt njegovog djelovanja biti i ocijenjen.